Glava 18. Teško zemlji koja sijem čini krilima s one strane rijeka etiopskih, koja šalje poslanike preko mora u lađama od site po vodama govoreći: idite brzi glasnici k narodu rasijanu i opljenjenu, k narodu strašnu, otkako je dosad, k narodu razmjerenu i pogaženu, kojemu zemlju raznose rijeke. Svi koji živite na svijetu i stanujete na zemlji, kad se digne zastava na gorama, gledajte, i kad zatrubi truba, slušajte. Jer ovako mi reče Gospod: umirit ću se i gledat ću iz stana svojega, kao vrućina koja suši poslije dažda i kao rosan oblak o vrućini žetvenoj. Jer prije berbe, kad napupe pupci i od cvijeta postane grozd i stane zreti, okresaće odvode kosijerom i uzeće lozu i ocijeći. Sve će se ostaviti pticama gorskim i zvijerima zemaljskim. I ptice će ljetovati na njima, a svakojake zvijeri zemaljske zimovaće. Tada će se donijeti dar Gospodu nad vojskama od naroda rasijanoga i opljenjenoga, od naroda strašnoga, otkako je dosada, od naroda razmjerenoga i pogaženoga, kojemu zemlju raznose rijeke, k mjestu imena Gospoda nad vojskama, ka gori Sionskoj.